Dobar večer, poštovani gledatelji, u Točki gledišta večeras razgovaramo o religijskim promjenama u suvremenom društvu. Posljednjih 20 godina smanjio se broj vjernika koji redovito idu nedjeljom na misu, ali i pada povjerenje građana Republike Hrvatske u crkvu kao instituciju. Zašto je to tako? Večeras razgovaram s mojim gostima. Don Hrvoje Katušić, vikar Dubrovačke biskupije, generalni vikar, ispričavam se, i profesor filozofije Igor Miošić. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Moram priznati kako mi je jedan od povoda kad sam pripremala ovu emisiju bilo ovo istraživanje koje su provela dva profesora sa Filozofskog i Pravnog fakulteta. Istraživanje je provedeno od 1999. do 2018. i nekako najzvučnije u tom istraživanju, što je dosta medija prenijelo, bilo je da se smanjuje broj redovitih vjernika na misama nedjeljom, ali i da pada popularnost, odnosno povjerenje građana u crkvu kao instituciju, a znamo da je crkva doista uživala veliko povjerenje i sad imamo taj, ajde, ne znam, hoću li biti pregreza ako kažem drastičan pad. Pa evo, Don Hrvoje, od vas da krenemo. Zašto je to tako? Zašto je došlo do smanjenja? I je li po vama relevantno ovo istraživanje? Jeste li upoznati s istraživanjem? Istraživanje je sigurno, to je jedan znanstveni rad, tako da samim time je za pretpostavljati da je relevantan. Ukoliko postoje nekakve manjkavosti rada, onda vjerujemo da će to neki drugi znanstveni rad eventualno proširiti. Ali ono što je važno napomenuti, istraživanje dvojice profesora koje vi spominjate, jedan u biti njihov znanstveni rad koji se temelji na jednom puno širem istraživanju. Radi se o istraživanju koje se zove European Value Study, koje se provodi od 1981. Hrvatska se uključila u zadnjih desetljeća u to istraživanje i u Hrvatskoj, evo ovo sad zadnje kada je rađeno, je baš jedan od predvodnika koji u tome sudjeluje i Hrvatsko katoličko sveučilište. Tako da crkva je aktivno uključena u to proučavanje ne samo pitanja crkve, nego općenito što se događa s vrednotama danas u društvu. I nisu dobre vijesti. Pa nažalost, evo, to je očito jedan znak koji nam pokazuje i opisuje vrijeme u kojem mi danas živimo. Pokazuje li to da se crkva treba onda možda promijeniti? Pa ja sam siguran da je to tako. To je zasim, mislim, crkva to, ja se nadam, evo i u Dubrovačkoj biskupiji neke znakove toga i vidimo, da crkva već od 60. godina prošlog stoljeća prepoznaje potrebu za mijenjanjem i stalno je na jednom putu u kojem pokušava tražiti načine kako bolje odgovarati na izazove i potrebe ljudi vremena u kojem mi danas živimo. Gospodine Miošić, kako vi komentirate, evo, smanjuje se broj ljudi koji idu redovito na misu nedjeljom, a i pada povjerenje građana u crkvu kao instituciju? Nemaju baš ljudi previše povjerenja više u crkvu? Gdje možemo tražiti uzroke? Mislim da uzroke treba tražiti u crkvi kao institucije. Mislim da ovo istraživanje nije pokazalo da je nekakva duhovnost ljudi u opadanju ili da je njihova potreba za duhovnošću manja nego što je bila prije. Jednostavno se čini iz ovog istraživanja da oni tu svoju potrebu više u okviru crkve kao institucije ne mogu zadovoljiti. Mislim da je tu dosta važno i možda u samom startu ovog razgovora pokušati razdvojiti nekakve pojmove. Pa tako je. Pa kazati da je potrebno razlikovati crkvu od religije, religiju od vjere, da to nisu isti, da to nisu sinonimi. Znači, ako mi večeras govorimo o jednom gubitku povjerenja, onda se to može odnositi prvenstveno na instituciju. Na instituciju, crkvu, a zašto su ljudi izgubili povjerenje u crkvu kao instituciju? Ovdje u samom tom istraživanju, što se vidi u tekstovima koji su objavljeni po internetu, pitanje, kao što sam rekao malo prije, nevezano samo za crkvu. Ne želim s ovim umanjiti pitanje o teme crkve, time ćemo se vjerujem baviti cijelo vrijeme ove emisije, da, nego samo dati nekakav kontekst. A kontekst je taj da je povjerenje opada u sve institucije i to istraživanje pokazuje, kako i političke, tako i društvene. To je jedna stvarnost koju danas živimo. Zašto je tome tako? Pa ja bih rekao, između ostalog, što su ljudi danas više povezani, možda su i više informirani i samim time se odmiču od različitih institucija. Mislim, mi danas živimo u vremenu u kojem nekakve stare hijerarhijske vrijednosti, hijerarhijske organizirana društva, kao što su bile nekad možda seoske sredine, kao što su nekad bile možda snažne obiteljske zajednice u kojima su sinovi ostajali u kući gdje su dovodili nevjeste, to su bili neki stupovi
prošlog društva. Danas više to ne živimo. Tako da je sami time odmak od institucije kao takve vjerojatno onako po sebi razumljiv. A sve je pitanje puno važnije od toga što je ono što je danas ljudima potrebno, a to je na tragu ovoga možda što je Igor govorio, pitanje razdvajanja između potrebe ljudi za duhovnošću i za religioznošću i toga što im u biti crkva danas kao institucija nudi. A što sve crkva kao institucija danas nudi? Evo Može ovako. Dotaknuti toga. Pa ja mislim da ako išta pratimo danas u medijima o crkvi, onda vidite da crkva otvara i pokušava neke nove putove. Nekada je, evo možda je najbolji primjer uzet baš prvog čovjeka crkve, barem katoličke crkve u svijetu, to je Papa Franjo, koji ono, u svojim govorima uporno naglašava da je crkva više nije pozvana biti nekakva, nazovimo tako sad, srednjovjekovna institucija koja funkcionira po principu nekog kraljevskog dvora gdje ti trebaš doći tražiti nekakvu, nazovimo, milost, nego treba više biti promatrana i više se usmjeriti u jednoj novoj slici, a to je slika jedne poljske bolnice, to je baš slika koju Papa Franjo koristi, gdje hoće reći da crkva treba biti ta koja sad izlazi među ljude. I onda u tom izlaženju među ljude, kao jedna poljska bolnica, tu nisu savršeni uvjeti, tu se događa da se neka čovjek izaprlja, da nešto i krivo kaže i pogriješi, ali to je jedini način da možeš doći do konkretnog čovjeka kojem je potrebno pomoći. Ja vjerujem da mi to stvarno radimo. Evo, u Dubrovačkoj biskupiji znam puno programa, na poseban način koji radimo s mladim ljudima, gdje mi pokušavamo zbilja izlaziti iz nekakvih zidova zatvorenosti i pokušavati tražiti ljude koji su u potrebi. Je li onda broj ljudi, ajmo se osvrnuti na dubrovačko područje, broj ljudi koji idu na mise, možda znate li je li opada ili je tu negdje stagnira ili možda raste? Ja mislim da kad govorimo o statistikama kao takvim, pa sad uzeli statistiku s jedne strane koliko se ljudi deklarira katolicima ili s druge strane koliko ljudi redovito ide na mise. One nam nešto govore, ali ne govore dovoljno. Jer ono što se pokazuje u današnjem društvu da je puno važnije od neke deklarativne pripadnosti nekoj zajednici, u biti kako čovjek stvarno živi, koliko on to stvarno prepoznaje svojim. I kad govorimo o tom području, ja bih rekao da na području Dubrovačke biskupije mi zbilja, barem zadnjih 10 godina, imamo ozbiljne programe koji pokazuju veću angažiranost nego prije, gdje su trendovi nekako drugačiji. Najbolji primjer vam je možda kada sam se ja prije 9 godina sam se ja zaredio, prije mene je Don Marin Lučić, prije njega u Dubrovačkoj biskupiji 30 godina nije bilo svećeničkog ređenja, a 50 godina prije njega nije bio nitko iz Dubrovačke biskupije koji je rekao da će ići postati svećenik. Znači imamo jedan ogroman prazan hod, a mi sad već imamo promjene ove godine, imamo tri ređenja, dvojica ljudi su iz Dubrovačke biskupije, što pokazuje jedan ipak drugačiji trend. Ja vjerujem da je to razlog. U Dubrovačkoj biskupiji onda drugačiji trend u odnosu na Republiku Hrvatsku. Pa ja ne mogu reći da je drugačiji trend u smislu ovih statistika koje govorimo o pohađanju crkve, to ne mogu reći, ali kad govorimo o ovom konkretnom životu i djelovanju na terenu i konkretnom nekom osobnom radu s ljudima, ja osobno mogu svjedočiti da ja primjećujem drugačiji trend. Gospodine Miošić, vaš stav o crkvi kao instituciji, imate li ga? Pa kad gledamo crkvu kao instituciju kroz prizmu Dubrovačkog biskupa ili Pape Franje, onda je ta slika crkve puno pozitivnija nego što je slika crkve ako je gledamo kroz prizmu Hrvatske biskupske konferencije. Mislite li da se oni previše mijenjaju u politiku i u neke sfere društva gdje se ne bi trebali miješati? Pa da, mislim da je crkva, kako se to kaže, crkva u Hrvata, da sama sebi zabila nekoliko velikih autogolova u proteklih 30-ak godina. Jedan od najvećih autogolova je bilo vezivanje uz politiku, vezivanje uz jednu stranku ili eksplicitno vezivanje uz jedan blok, desni blok. Drugi autogol je bila socijalna neosjetljivost. Treći, nisu osjetljivi treći, na probleme građana. Tako je. Odnosno ne žive u skladu. Ne žive u skladu sa ekonomskom situacijom u kojem se nalazi prosječni građanin Republike Hrvatske. Ne žive u Republike skladu Hrvatske s onim što s porukama koje prenose putem oltara ili? Pa tako je. Ne žive u skladu sa porukom skromnosti koja je izvorna kršćanska poruka. Treća stvar koja meni izuzetno smeta je jedno kroz crkvu otvoreno
pokušaj revizije povijesti, odnosno neograđivanje od ustaškog režima, odnosno nezavisne države Hrvatske. I kad tih nekoliko autogolova zabijemo sami sebi, onda ne možemo očekivati više onu potporu koju smo možda imali početkom 90-ih godina. Tome treba dodati i vezivanje za pokrete koji su izrazito diskriminacioni, tradicionalistički, kao što je pokret kojim se nažalost uspješno putem referenduma unijela ova definicija braka kao zajednice muškarca i žene. Sve su to stvari koje su, čini mi se, poprilično radikalne i mislim da su jedan dobar dio vjernika koji je nekakvog otvorenijeg, ajmo reći, svjetonazora, svim tim postupcima zapravo udaljen od crkve. Što vi kažete na ovo? Što je rekao gospodin Mješić? Ja bih rekao samo da je, čini mi se da ovo što je izrekao profesor Mijošić, jedan realan odraz stanja i impresije kakav mi vidimo uglavnom preko medija. Znači, govorim mislite o ljudima, da su mediji sad krivi? Ne, mislim, ne, uopće ne mislim da su mediji krivi, nego govorim o to razlikovanju između nekakvog zbilja. Mislim, nećemo se lagati, ispričavam se što prekidam, ali je opao povjerenje građana i u medije isto tako. Razumijem, ali ja zbilja ne mislim. Mislim da uvijek kriv način kada netko pokušava medije promatrati krivcima, nego da mediji pokušavaju progovarati o nekoj slici. I ovdje impresija koju jedan čovjek, osobito netko ko nije možda više uključen u pitanje crkve i nekih crkvenih dinamika, kretanja unutar crkve, će imati vjerojatno impresiju vrlo sličnu koju iznio profesor Mijošić. Ja bih samo tu naglasio da koliko god je to realno sad prisutno, ako vi potražite nekakvo napraviti istraživanje temeljem Facebooka ili nekih komentara po internetu, onda ćete imati otprilike ovakvu sliku, a to uvijek u sebi uključuje dio generaliziranja. Ja smatram da je važno, evo, večeras kazati da kad govorimo o crkvi, mi ne možemo danas sebi priuštiti, barem ako išta o tome poznajemo, da to promatramo kao homogenu cjelinu. I zato je dobro što profesor Mijošić u startu pokušao razlikovati, možda na kriv, onaj opet način, cijelu jednu biskupsku konferenciju u odnosu na, ne znam, papu Franju i dubrovačkog biskupa, ali razlikovati različite smjerove, to je nužno, jer crkva je ipak jedna danas heterogena zajednica koja u sebi krije ono, različite i ljude, različite i pokrete, pa u konačnici i onda i različite biskupe koji imaju različite stavove. Tako da sva ova pitanja, od pitanja skromnosti, od pitanja vezivanja uz politiku, od određenu stranku. A koketira li crkva uz politiku? Pa opet ne mogu govoriti opet ja ne mogu govoriti o crkvi kao nekakvoj instituciji, da vam ja sad kažem da ili ne. Nego bi mogao govoriti konkretno kakva je impresija u Hrvatskoj da je tako, kakvo je konkretno stanje. Ja mislim da i nadam se iskreno da većina biskupa to ne čini. Međutim, kad netko napravi nekakav gaf, onda tu bude problem. Kad je recimo Božić, kad su božićne propovjedi, svi mediji čekaju s nestrpljenjem propovjedi s oltara, što je rekao koji biskup, i u većini slučajeva biskupi šalju političke poruke. E to vam je recimo sad neistinit ovaj podatak koji ste iznijeli. Iz razloga što vi imate u Hrvatskoj za Božić sigurno 20 propovjedi koje se pruže. Od tih 20 dogodi se možda da se dvije, tri propovjedi mogu vezivati uz konkretno neke političke poruke, druge ne. To možete sami provjeriti, mislim, to svatko može provjeriti koga zanima. Progugla sad sljedeći Božić, propovjedi svih biskupa i onda ćete vidjeti, ma uglavnom to će netko i odraditi u svojim člancima. Vidite koji biskupi su se eventualno osvrnuli ili uplitali ili čak, ne daj Bože, ja govorim stvarno, ne daj Bože, mislim da time sebi činimo veliku štetu, svrstavali na određenu političku poziciju. Bozanić često to radi. Pa ne bih ja nisam iskreno radio nikakav rad na temelju njegovih propovjedi da bih ja mogao sad vam reći ono egzaktno je li tako, ali iz nekog osobnog poznavanja njega ne bih se mogao do kraja s tim složiti, jer on kako je nekad imao neke istupe koji su tumačeni na takav način, koji možda bi bilo razboritije nekada pokušati promisliti više puta da li u tom trenutku se može to krivo razumjeti, imao isto tako i pozitivne istupe, on je više puta imao istupe koji su išli baš u suprotnom smjeru, tako da ne bih mogao karakterizirati njega, pa ono, na neku stranu da kažem evo da je on netko ko se politički vezuje uz neku stranku ili ko živi suprotno načelima kojim govori. Ne bih ja to, kažem vam, ja to ne bih mogao reći. Gospodine Mijošić, vi? Čak i ako dopustimo da su biskupi inteligentni od prosječnog svećenika. Zašto?
Eto, po samoj nekako pretpostavljamo da su na vrh hijerarhije došli preko nekih, da postoji neka meritokracija i tome. Ali, nažalost, u crkvi to ne bi trebalo biti tako. Znači, crkvene strukture ne bi trebalo se graditi prema tome da biskup postaje netko tko je, ne znam, najdaleko sposobniji od svih. To je jedan proces koji uglavnom bi trebalo gledati u prvom redu njihovu vjeru i neke karakterne osobine, što ne mora znači da uvijek korespondira sa nekim poslovnim ili intelektualnim sposobnostima. Htio sam reći, dakle, ako su i takvi izravni upliti u politiku za strane biskupa, možda ja čak dopuštam i da nisu pravilo. Mislim, notorna je činjenica da svećenici sa oltara na misama u predizborno vrijeme veoma jasno upućuju vjernike za koga treba glasati. Mislim da je to notorna činjenica. Je li to možda izraženje u manjim mjestima? Ali meni je važno, mi ovdje kad govorimo da budemo što bolje obradimo samu temu, važno je ona izbjegavati momente tipa notorna činjenica. Što time hoćemo reći? Hoćemo reći, znači, to svi znamo. A ja vam mogu garantirati da, recimo, konkretno u Dubrovačkoj biskupiji, pa čak bi uzeo i šire, evo, cijela splitska metropolija, da netko napravi ozbiljno istraživanje, ćete se uvjeriti, ja vam to govorim kao svećenik, kao netko koji je iznutra, ćete se uvjeriti da su velika manjina ljudi koji pred izbore govore direktno neke poruke upućene zbog. Velika manjina. Ja vam to mogu reći iz osobnog iskustva, a netko sam tko je unutar tog sustava. A ja znam da je to opće mijenje, i s tim se slažem, da je to opće mijenje, ali na neki način ne možemo to uzeti sad za pravilo i reći to je činjenica. To tako mi doživljavamo, a trebalo bi to stvarno da ispitati pa bi vidjeli. Evo, ja vam kažem kao netko iznutra da je to manjina ljudi. Ja znam konkretno slučaj u Dubrovačkoj biskupiji, kad bi se tako nešto događalo, da je konkretno i biskup tada reagirao, konkretno i upozoravao te svećenike da to nije. Sad mi možemo reći iznimka je Dubrovačka biskupija, ali nije to samo u Dubrovačkoj biskupiji. Znam takve slične primjere, ne baš iste, i u nekim drugim biskupijama. Tako da to ipak je manjina ljudi koji se izravno upliču. Međutim, znate kako je to? Kako bilo što kad se dogodi negativno, ima puno veći doseg nego nešto što se događa redovito, tako i ovi primjeri. Svaki primjer koji se dogodi negativan puno više odjekne, pa stvori jedan dojam kao da smo svi takvi. Jel onda vi imate krivi dojam? Pa Hrvoje očito misli da imam krivi dojam, ali ja ne, to ovo nije moj dojam, ovo je, ponovit ćemo još jedan put, opće mijenje. Opće mijenje nije uvijek i nužno u pravu, međutim ovdje su suprotstavljeni jedno opće mijenje, rezultat kojeg je podudaran sa rezultatima ovoga istraživanja i mijenje čovjeka koji je iznutra i koji zapravo budući čovjek iznutra zasigurno ne može imati objektivnu sliku. Dobro, ali tradicionalni ljudi i konzervativni će više možda stati na stranu Don Hrvoja? Pa dobro, mislim, to je logično. Ljudi se svjetonazorski opredjeljuju u trenutku kad smo ušli u studiju, kad su se uključile kamere, ljudi su se svjetonazorski već praktički opredjeljili bez obzira što ja i Hrvoje sad, o čemu mi ovdje govorili, nažalost, to je tako. Mi smo napravili, koliko nam je vrijeme danas dopustilo, jedan kratki vox populi mišljenje građana. Nije neka velika brojka. Baš smo ih pitali pitanje imaju li povjerenja u crkvu kao instituciju. Sad ćemo kratko pogledati taj petominutni prilog pa ćemo se vratiti brzo u studio. Vjerujete li u crkvu kao instituciju? A vjerujem. Tako sam odgojena. I ništa vam ne može poljuljati to povjerenje u crkvu? Nisam o tome ni razmišljala puno. Kao instituciju, da. Zašto? Zato što je ta institucija već 2000 godina. I samo zbog toga vjerujete? A zbog čega već treba vjerovati, mislim, zbog uvjerenja svojih normalno kršćanskih i tako. Podržavate li sve aktivnosti crkve? Često se znaju umiješati u politiku. Ne. To su moje osobna mišljenja, ali ne podržavam sve. Ne baš. A zašto? Čini mi se ogromna, predobro strukturirana, jedna velika, fantastična firma. Ne. Zašto? Ne vjerujem, ima puno pedofilije, svega. Općenito ne vjerujem, ne idem u crkvu. U Boga vjerujem, ali u crkvu kod crkvu ne. Možeš li kako promijeniti mišljenje? Ne, nikako, ne mogu. To je to, ne. Bit nemam nikakvo mišljenje o crkvi. Niti vjerujem u Vatikan tamo, niti u šta. Samo u Boga ko Boga i to je to. Pa da. A zašto vjerujete? Zato što tamo
ima neke stvari koje se mogu, koje se ne mogu objasni, a pomažu ljudima. I moji su preci vjerovali u to, zašto ne bi ja? Dobro, to je vjera, a crkva kao institucija? A čujte, tu ja ne znam puno o tome. Ja sam ovdje relativno vrlo kratko. Dobro, ali podržavate li što se crkva zna često umiješati u politiku? Pa čujte, oni su dio nas. Zašto ne? Ako oni brinu o ljudima, zašto ne bi mi brinili za njih? U posljednjih 20 provedeno istraživanje koje kaže kako se u posljednjih 20 godina smanjio broj ljudi koji redovno idu nedjeljom na misu i kako pada povjerenje građana u crkvu kao instituciju. Što mislite, zbog čega je to tako? Koji su faktori? Znači, to je način života koji mi nismo jednostavno se privikli. Znači, nismo dorasli ovom izazovu svjetskom koji na neko veći nameće, razumijete? Vjera je jaka je kao država u državi, tako da, mislim, ona je tu, dosta jaka i zato vjerujem. Znači, vjerujete isključivo što je crkva jaka, inače ne biste? Inače ne. Mislim, nisam neki vjernik, tako da, što ga tiče, ali... Kad kažete niste neki vjernik, što potim podrazumijevate? Podrazumijem da poštujem tradiciju, poštujem svakog vjernika, poštujem, ali ja nisam vjernik. Kažu kako se smanjio broj ljudi koji u zadnjih 20 godina koji idu redovito nedjeljom na misu. A ja to ne znam jer ja ne idem pa ne znam, ali vidim nedjeljom ujutro kad šetam kućka da dosta ljudi ide na misu, recimo gore u Svetoga Petra. Uglavnom su stariji ljudi, moram priznati. Vjerujem u Boga, ja vjerujem u Boga. Dragog Boga, ja u njega vjerujem. A u crkvu ide. Znači, svi ljudi greše, nema ko ne greši. Nema ga savršeno. To je moje mišljenje. Ali, po meni, ko je naklonjen vjeri da manje greši, ko nikako, ni u što ne vjeri. Tako ja smatram. Da li je to točno ili nije točno, opet ima pametniji od mene koji mnogo znaju više već ja. Pa naravno, kao institucija crkva mora i postojati, postojala i mora postojati i postojat će uvijek kao institucija. Kažu da se smanjio broj ljudi koji idu nedjeljom na misu u crkvu. To je možda od župe do župe, ali ako bi gledali u globalu možda nije. To sve ovisi o svećenika o župi i kako će privući ili mladost ili vjernike na misu ili poslije mise na nekakav, ajmo reći, domjenak ili bilo što drugo. Ali je potreban domjenak nakon mise? Je, kako nije. Domjenak, zašto ne, počastiti mlade s kolačima i sokom i tako. Vjerujem da jedna takva institucija mora postojati. Vjerujem da broj vjernika u Europi opada iz razloga globalizacije, modernizacije i vjerojatno i same crkve iznutra. Mislim da treba postojati neko takav, ako ćemo davati te neke personifikacije, tko drži kontrabalans prevelikoj modernizaciji. Možda bi crkva trebala biti malo modernija, a možda bi s time izgubila neki dio svoje uloge, ali kakva je takva je naša. Pa ne baš. Zašto? Pa korupcija je sukut pa i u crkvi. Baš ste oštri. Nisam oštar nego realan. Iskren. Smanjio se broj ljudi koji ide nedjeljom na misu i provedeno istraživanje koje kaže kako je opao broj ljudi koji vjeruju u crkvu kao instituciju. Što mislite, zašto je to tako? Pa ne znam, mislim da nam je generalno situacija u državi takva kakva je i mislim da su ljudi počeli shvaćati u biti sve što se događa u crkvi i oko nje, da je čista politika, da nije više to kao što je nekad bilo. Pa naravno. A zašto? Pa zato što je tu već par tisuća godina i... I samo zbog toga vjerujete? Činila je dobro. Što je dobro ga napravila? Pa obrazovala je neke ljude i mislim duhovno je uzdizala populaciju. Evo nas natrag u studiju, čuli smo različita mišljenja, sad ćemo ih kratko prokomentirati. Don Hrvoje, što kažete? Kako vam se čini ovaj slučajan odabir? Pa ovaj slučaj, ne znam, čini mi se da uglavnom su se potrefili ljudi koji su
iskazivali nekako povjerenje. Da. Međutim, mene više, puno više zanima što neki od sugovornika koji su pokušavali kritizirati, osjećao da sam, bar sam ja dobio dom neke kao zadrške, a to mislim da nije dobro. Ja mislim da je važno da ljudi mislite mogu da ih kritički misliti. E, možda čak i da im je neugodno sada stati na drugu poziciju, jer smo mi većinski još uvijek nekako tradicionalno društvo i vjerujemo u crkvu. Volio bi samo da ljudi, jer ozbiljna vjera i ozbiljna pripadnost crkvi dolazi samo ako čovjek pristupa tome kritički. Ako čovjek postavlja pitanja, tek nakon postavljanja dobrih pitanja čovjek može postati aktivan vjernik i može postati živi dionik te crkve. Mi cijelo vrijeme doživljamo crkvu kao da je to netko treći. A u biti ono što crkva vjeruje, ono što je nekako dio našeg, barem katolička crkva, dio nauka, da je crkva svaki vjernik. Mi svi zajedno činimo crkvu, samo imamo različite uloge, različite službe, a treba bi biti svi dio istog tijela. I onda kad iznosimo kritiku, možda što je moj imenjak rekao kad je spomenuo korupciju u društvu pa i korupciju u crkvi, ja ne znam sad na što on misli točno pod korupcijom, ali ono što jest istina, crkva jesu ljudi. Tako da stvari koje se događaju, problemi, izazovi van crkve, tako se, to je logično da se događa u crkvi. Nisu tu neki nadljudi, nego su ljudi kao i drugi. To isto samo možemo primijeniti na državu biti. Ljudi čine državu, on je država. Pa da, mislim da u ovom smislu usporedbe da je kao dvije zajednice koje su sačinjeni od ljudi, to da, slažem se, ne postoji neki nadnacionalni identitet. Gospodine Miošić, vaš komentar prije kratkog reklamnog bloka na ovaj Vox Populi. Recimo, primijetio sam kako ljudi koji podržavaju crkvu imaju prema crkvi veoma nekritički odnos. I sama crkva bi bila puno bolja kada bi ljudi koji odlaze u crkvu prema njoj bili kritični. Ona bi tada mogla dobiti input u smislu što treba popraviti, što ljudi koji žele ići u crkvu od crkve očekuju. Ono što sam stvarno primijetio kod ljudi i što je Hrvoje primijetio, čak jedan oblik i kod ljudi koji kritiziraju crkvu, jedan oblik autocenzure, određenog straha, da se znači kao nekakva manjinska skupina, ipak moraš možda i pripaziti što ćeš i kako ćeš se u vezi toga izjasniti. Jednostavno nije društveno, ne mislim da tu sad postoji neka opasnost za tebe fizička, nego jednostavno osjećaš se društveno odbačenim ukoliko bi izrazio jedan takav negativan stav. Ja bih samo rekao da u samom tome sam ja osobno optimističan iz razloga što, ok, ovo je jedan mali Vox Populi, to kišni dan da, u Atlant centru. Da, tako da nije mjerilo, naravno. Tako da je teško zahvatiti nekako širu praksu i ono, sigurno bi pronašli puno drugačijih primjera, naravno, da smo imali više vremena, ali ja bih bio optimističan u smislu da društvo se mijenja. Znači, prije 50 godina neke stvari su bile možda nezamislive, a danas zbog i ove silne informatizacije i svega čemu mi svjedočimo i velike umreženosti, to sve nosi sa sobom sigurno neke negativne pojave, ali ja vjerujem u biti pozitivne. Možda na tragu ovoga što je profesor Miošić rekao, pitanje te slobode izražavanja. To je danas, ja vjerujem, isto puno prisutnije nego što je bilo prije. Ne uspoređujem se sad sa prošlom državom, ne govorim općenito sa prošlim epohama čovječanstva. Ja vjerujem da u budućnosti će biti drugačije. Ali opet ljudi imaju odstojanja. Pa da, ali to je proces. Nemoguće očekivati da će preko noći ono, netko tko je do jučer možda se osjećao samo malim dijelom neke zajednice u kojoj nije imao pravo ni glasa, ni riječi, da će odjedanput postati super kritičan i objektivno promatrati tu stvarnost. Ali ja vjerujem da smo mi na tom putu. Evo, konkretno u Dubrovačkoj biskupiji mi smo sad ono, na jednom procesu gdje pripremamo se za biskupijsku sinodu. To je jedna ovako stvar koju crkva poznaje kroz dugu povijest. Ali danas se ponovno silno aktualizira jer pokušava se uključiti sve ljude da kritički promišljaju na koji način mi danas u biti možemo svjedočiti evanđelju u koje vjerujemo. Napravit ćemo jedan mali kratki predah. Cijenjeni gledatelji, idemo malo predahnuti, idemo na reklamni blok pa se brzo vraćamo u studio. Ukoliko ste se tek sad uključili, tema točke gledišta, pad povjerenja građana u crkvu kao instituciju, u emisiju se možete uključiti i vi. Telefonski broj će biti ispisan na dnu ekrana. Možete postaviti pitanje mojim gostima ili pak ostaviti komentar na ovu temu. Don Hrvoje, koliko su recimo ove neke promjene, odnosno neke teme kao što su pitanje zabrane pobačaja, miješanja u politiku, onda recimo vjeronauku u školama, da ili ne, pa čak je netko spomenuo u Vox Populiju i pedofiliju, koliko je to utjecalo na ovaj smanjenje popularnosti crkve kao institucije i je li to utjecalo?
Sigurno da je. Mislim, vi ste tu pomiješali sad četiri teme koje malo toga imaju ono zajedničko, svaka je po sebi različita i ozbiljna, ali ako se osvrnemo u prvom redu na teme nekakvog neautentičnog svjedočenja crkve, crkvenih službenika, načina odnošenja prema različitim skandalima, to je neupitno sigurno da odražava velik utjecaj na ljude, osobito na mlade ljude koji onda pred time sigurno da se odmiču, pa kao što su neki spomenuli, ta vjera negdje i opstoji, ali se odmiču od same institucije. I koliko je ta pedofilija, to je onako u medijima dosta odjekne, sami ste rekli, negativne stvari. Jasno. Puno veći odjek imaju nego... To je grozna tema, to je stvarno jedna velika ljaga i jedna velika tragedija koja se događala, nažalost još uvijek i događa u katoličkoj crkvi. Još više, nažalost, to nije neka boljka koja je vezana samo za katoličku crkvu, vezana i za neke druge društvene institucije i pojave u društvu. Tako, ali za crkvu je to posebno bolno i to je za sve nas i u crkvi. Koliko god brojevi, možemo ih mi sad relativizirati, govoriti, ipak ima toliko drugih, ipak je svaki od tih slučajeva stvarno po sebi ono, skandalozan i grozan. Važno je razumjeti, ja vjerujem da kada netko razmišlja o crkvi konkretno, da je važno promatrati ipak onda i kontekst realan. Mi u Dubrovačkoj biskupiji, Bogu hvala, stvarno do sad nismo imali nikakvih ni naznaka takvih slučajeva, tako da koliko god taj trend, ta pojava postoji negdje u svijetu, da se primijeti ipak da konkretno u nas možda nije baš identično kao svugdje u svijetu. I s druge strane, ja mislim da je važno primijetiti sve napore koje crkva, barem evo sada koje u zadnjih 10 godina od pape Benedikta do danas je uložila u pokušaj suzbijanja toga. I tu su napravljeni veliki koraci. To ništa ni najmanje ne opravdava sve što se dogodilo, ali pokušava mijenjati taj kurs potpuno krivog odnošenja nekih pojedinaca u crkvi prema možda nečemu što je bilo najsvetije. Vaš komentar. Da, kako da je Hrvoj u pravu kad kaže da se pedofilija ne odnosi samo i ne događa samo u crkvi, u crkvenim redovima, da i druge institucije su podložne tome. Nije samo to skandalozno za crkvu, ali ono što je skandalozno za crkvu je način na koji se ona prema tome odnosila. Mogla se tako odnositi zbog toga što su to dopuštali neke odredbe Vatikanskog ugovora. Naprimjer, ne znam koliko to javno zna, prema Vatikanskim ugovorima, ukoliko državne službe, znači tužiteljstvo i policija, treba napraviti izvid prema svećeniku zbog sumnje, odnosno počinjeno nekako kazneno djelo, prvo o tome treba obavijestiti biskupiju. Zamislite koja je to diskriminacija u odnosu na obične građane. Znači, ono što se tu pojavilo što se meni pojavilo kao poseban problem, osim same pojave pedofilije, zapravo bio taj pokušaj da se taj problem riješi, što bi rekli, u vlastitim redovima. Međutim, to je nemoguće riješiti u vlastitim redovima. Crkva je dio ovog društva i ona u tom smislu mora biti odgovorna cijelom društvu, a ne samo sebi. To je istina. Mislim, ja smatram da je najveća greška sigurno u crkvi je bio taj strah od toga što će se dogoditi ako tako nešto izađe u javnosti, onda taj pokušaj da se to riješi sam i uopće se u tome nije uspjelo i onda samim time se problem napravi još i većim. Ali ovo što je spomenuto za konkretnu situaciju u Hrvatskoj, mislim, zakoni Republike Hrvatske unatoč ugovorima su prilično jasni. Bilo tko zna za počinjenje takvog čina je dužan zakonski to prijaviti policiji. Isto se odnosi i na svećenika i na biskupa i na vjernika. Taj dio je za sve jednak i tu ne može se promatrati da nitko od svećenika može reći da ja nisam dužan, to nije istina, svaki je jednako dužan tako nešto prijaviti, policija je dužna tu postupati. Istina je da u ugovorima stoji ta odredba da u trenutku kad policija ide postupati prema nekome svećeniku da treba obavijestiti biskupa, ali to nije postavljeno kao neki mehanizam da biskup može to spriječiti, nego više pitanje informacije. Ja evo, mogu razgovarati o tome da drugi građani nemaju takvu mogućnost, ali razumijete da nije intencija bila da se pokuša nešto tada zataškat, nego intencija samo kad se ide reagirati prema nekom župniku, da se nazove u biskupiju koji je neko, koji je njemu nadređen, koji je odgovoran za njega i obavijesti ga se o tome da postoji neki problem i da je poslana policija da zbog toga intervenira. Koliko se crkva poistovjećuje često s državom? Imali smo jednog gospara koji je rekao država u državi.
Mislim da ljudi zbog veličine crkve kao organizacije, onda to kao što je on spomenuo, velika je, pa onda samim time to pokušavaju imitirati, iako nisu uopće, po ničemu ne bi trebali sličnost, da, jer djeluju na istom možda sad području, djeluju sa istim ljudima, da, ali poslanje je potpuno različito. Jedno političko poslanje, uređenje i vođenje neke političke zajednice, čime se bavi država, i s druge strane crkva koja se bavi navještajem vjere. Crkva po svojoj definiciji bi morala biti anacionalna. Poruka evanđelja bi morala uvijek biti iznad granice svake nacije. To je poruka koja treba doći do svakog čovjeka. Tako da ta usporedba ne bi trebala štimati. Moramo zaista naglasiti kako je crkva, da sad ne bi ispalo da gledamo kroz negativnu prizmu crkvu, da je crkva napravila i dosta dobrih stvari. Pa, i još uvijek radi dosta dobrih stvari. Hoćete li se složiti sa mnom, gospodine Miošić? Sam treba da odgovorim Hrvoju zavezano za ono koja je bila intencija one odredbe iz Vatikanskog ugovora. Ja zavisno ne znam koja je bila intencija, ne želim ulaziti u to koja je bila intencija. Ali hoću reći da je to jedan eklatantan primjer diskriminacije, gdje je netko stavljen u bolji položaj u odnosu na druge građane Republike Hrvatske. Ali evo, Hrvoj se nije s time usuglasio. Je, to mora biti oblik diskriminacije, to nema šta drugo biti, ukoliko neko ima veća prava od nekog drugog, to je to. Ako je to jedini oblik diskriminacije, to je super. Vjerojatno ima puno drugih primjera u kojima se može promatrati. Ali mislim da je to odredba bila upravo kriva za to, dakle opet ne želim ulaziti u to koje su bile intencije, ali ona je bila upravo prostor da se unutar crkve pokušaju stvari zataškati umjesto da se prepusti naprosto državi da riješi taj problem. Bez obzira ko je počinitelj, da li svećenik ili neki laik. Ali to bi bila teška zloporaba sa strane države ako je to činjeno, jer to ničim nije dopušteno. Ako vi hoćete sugerirati da je u nekom slučaju netko javio biskupu za neki problem, biskup je rekao ja ću to sam riješiti. Tada je kazneno odgovoran taj koji to napravi, jer ničim njega se malo prekinuti, imamo na liniji Krešmire, pa ćete se vratiti na ovu kratku konstruktivnu raspravu. Krešmire, dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Evo, ja bih jedan komentar samo dao. Mislim da se u emisiji, pozdravljam vas i vas i vaše goste, mislim da se nije pojasnilo pojam crkve. Što je to crkva? Da je crkva zajednica. Koga? Zajednica ljudi. I temeljno poslanje crkve je baviti se čovjekom. Kako bi mu kvalitetnije organizirao život u toj zajednici. A koje je poslanje politike i države? Potpuno jednako. Što kvalitetnije organizirati život pojedinca i društva u toj zajednici. I ne znam kako profesoru Miošiću nije jasno kao profesoru filozofije i logike da ne možemo praviti razliku u čovjeku, da je on kao vjernik da se ne može uključiti u politiku. To nije jasno. To je temeljno poslanje svakog čovjeka. Hvala vam na pozivu. Gospodine Miošić, hoćete vi? Ne znam što da komentiram. Ja nikad nisam rekao da se vjernik ne može uključiti u politiku. Niti sam rekao to večeras, niti sam ikad to u životu spomenuo. Tako da stvarno ne znam što bi u vezi toga komentirao. Naravno da se vjernik može uključiti u politiku. Slažem se u tom smislu da je crkva da je uloga i crkve i politike u tom smislu ista, da učini život ljudima, da ga učini boljim. Ne vidim u čemu je problem. Ako se možemo vratiti... Vas dvojice, dovršite. Ako se možemo vratiti, dakle... Znači... Izgubili ste misao. Nego pokušavam to nekako artikulirati. A da ne biste povrijedili suprotnu stranu. To sam tako, poštujem Hrvoja i ne želim nije strah, nego jednostavno imam poštovanje Hrvoje prema tebi. Onog trenutka, dakle, kad su potpisani Vatikanski ugovori, to je bio prvi autogol koji je crkva sebi zapala. Zato što je sebe stavila, ne kao državu, u državu stavila je sebe iznad države. Ovo je samo jedan element koji sam malo prije spomenuo vezano za prava svećenika pred kaznenim progonom u odnosu na ostale građane. Pogledajte kakva je situacija, na primjer, sa vjeronaukom. Znači, biskupija određuje tko će predavati u školama vjeronauk, država plaća toga čovjeka. Država nema nikakvo pravo, nikakvu mogućnost utjecaja na to ko će doći predavati vjeronauk u školi, to je diskreciono pravo biskupa.
Udžbenici, sadržaj udžbenika iz vjeronauka su isključivo u ingerenciji biskupske konferencije. Što je ingerencija države, što mislite? Pa da plati, da plati njihovo tiskanje. To su samo neke gledajte, naravno da mi smeta ako potpisujete nekakve ugovore. Onda ti ugovori ugovorima postoje dvije strane i obje strane se pretpostavlja u tom ugovoru imaju nekakva prava, ali da imaju nekakve obaveze. Ovdje ispada dakle da crkva ima samo prava, a da država ima samo samo obaveze. Dobro, nije možda sve baš tako crno i crno-bijelo. Ja bih se samo kratko osvrnuo na ovo pitanje vezano za vjeronauk iz razloga što posebno ja ne vidim tu veliki problem, a reći ću vam zbog čega. Iz razloga, mi živimo u društvu koje je pluralno danas. Znači, nemamo jedan svjetonazor koji moramo propagirati, nego imaš konkretno u Hrvatskoj različite vjerske zajednice koje djeluju i vjeronauk je ušao u škole kao izborni predmet. Nije nešto što itko mora slušati. Republika Hrvatska je ne samo prema Katoličkoj crkvi, nego prema svim vjerskim zajednicama zauzela stav da vrednuju djelovanje tih zajednica na svom području na takav način da će omogućiti da se ti izborni predmeti mogu obavljati za đake koji imaju interes, a interes je prilično velik. Tako da ja razumijem što vi govorite, ali i dalje ne vidim zbog čega to bi stvorilo veliki problem ako je u ovom slučaju država tako financira tiskanje tih materijala, odnosno za držanje vjerske nastave, kako islamskog, tako pravoslavnog, tako katoličkog vjeronauka. Nije to zauzeto samo idemo privilegirati crkvu, nego to je jedan odnos prema vjerskim zajednicama koji je uzet svima prema, jednako, koji stvara jednu možda čak i kvalitetnu pluralnu situaciju. A razumljivo je da biskup, odnosno predstavnik pravoslavne zajednice ili islamske, će biti taj koji će odrediti ko može predavati vjeronauk u ime njegove vjerske zajednice. To je razumljivo da se taj moment ne može isključiti u potpunosti. Okay, no, po analogiji bismo mogli reći da bi recimo predsjednik Hrvatskog filozofskog društva mogao odrediti ko će predavati filozofiju u pojedinim školama u Hrvatskoj. To je čista analogija, dakle to ne stoji. To je jednostavno nemoguće. Tako, to već stoji kod vas. Mora završiti fakultet filozofije i dobiti diplomu za to. Da. A predavanje vjeronauka nije vezano isključivo uz poznavanje neke materije, nego je pitanje stvarno nekog svjedočenja. Ali nitko na mjesto profesora filozofije u srednju školu u Hrvatskoj ne dolazi dekretom iz Hrvatskog filozofskog društva, kao što recimo na mjesto profesora povijesti ne dolazi dekretom iz Hrvatskog društva povijesničara, ali kako se već zove. Dakle, imamo jednu situaciju u kojoj se ne postoji javni natječaj, dakle, gdje ljudi ponovno ne mogu konkurirati, nego netko jednostavno ima povlašteni položaj. Za jedan izborni predmet. Tako je. Druga stvar koju sam htio reći, sve je malo prije dobro bilo pobrojeno. Naravno, postoje vjeronauci za razne konfesije, međutim, iz cijele priče je izgubljena jedna skupina ljudi. Znaš koja? Ljudi koji nisu vjernici. Tako je, ljudi koji nisu vjernici. Ima se alternativa, redovito u školama nudi etika. Da, nudi se etika, ali se ona nudi po istim principima koji vrijede za sve ostale predmete. Dakle, nitko mene kao profesora etike ne delegira na to mjesto. Razumijem. Ja za to mjesto moram... Razumijem, ja samo kažem, ovo je jedan odnos prema vjerskim zajednicama koji ja mogu razumijeti, koji je jednak prema svim vjerskim zajednicama, koji na jedan način i potiče pluralnost. Bilo bi skoro i nemoguće da država preuzme ulogu na sebe, da onog trenutka kad je netko dobio diplomu da može predavati vjeronauk, da i predaje. Jer vjeronauk po svom programu nije toliko vezan samo u sadržaj, koliko je vezan za prenošenje nekakvog svjedočenja, prenošenje vjerničkog života. Negdje sam pročitala kako je tendencija da Hrvatska postaje sve manje katolička, a sve više sekularna država. Ispravite me. Obrnuto. Da postoji tendencija, ne da jest. Pa, ako ikada Hrvatska bi se zvala katoličkom, to je pojem s kojim se ja ne slažem u startu i nije dobro neku državu nikad nazivati katoličkom. To da u njoj živi možda većina katolika, to da, ali taj epitet stavljati ili to koristiti, pa stavljati, mislim da je krivo. Tako da, kad govorimo o sekularnoj državi, tu govorimo o državi u kojoj su crkva i država odvojene, to je nešto što u interesu kako državi, tako i crkvi. Nije to nešto protiv čega se crkva bori. Samo ono zašto se crkva bori je za odvojenost, to ne znači neprisutnost u toj državi, ali odvojenost, da se ne miješa niti crkva države, niti država crkve u ono što rade. Kad ste spominjali vatikanske ugovore, često se naglašavala i ta revizija vatikanskih ugovora. Vaš stav po tom pitanju. Treba li revidirati?
Pa, to je tema koja se često poteže. Mislim, tu se radi o međunarodnim ugovorima i pravno je to jasna procedura kako se to čini. I onog trenutka kad Republika Hrvatska krene tim putem, ja vjerujem da će i druga strana, u ovom slučaju Sveta Stolica ili Vatikan, u tome surađivati. Ja mogu reći osobno, ali stvarno osobno, ne u ime nikako crkve ili čega, da ono što je malo prije profesor Miošić rekao, kad je spomenuo da je to autogol, ja ne bih rekao da je ono autogol u smislu da je promašaj, ali mogu prepoznati da u današnje vrijeme, moderno vrijeme u kojem mi živimo, pozicija sigurnosti, kada je imaš, nije tvoj benefit, nego možda čak deficit. Pogotovo za nekoga ko djeluje u ime Evanđelja, gdje je nekada i nekakva nesigurnost koju imaš, možda tvoj baš izvor snage, kako ćeš možda i lakše ljudima navijestiti ono što čemu govoriš, nego kad imaš neku sigurnost. A ovi ugovori koji, za razliku od režima prije, koji je dijelom i zabranjivao i progonio, što isto nije bilo dobro, možda i ovo nije najbolji model. Evo. Treba li revidirati? Pa, prvo moram se u ovom zadnjem potpunosti složiti sa crkvom. Svaka institucija, pogotovo ona koja drži do toga da utječe na život drugih ljudi, zasigurno će bolje funkcionirati u teškim vremenima nego u dobrim vremenima. Ta teška vremena onda izvlače najbolje iz ljudi. Treba revidirati, svakako treba revidirati. Postoji čitav niz stvari koje su naprosto nelogične. Mislim da postoji čitav niz stvari koje zapravo uopće nisu u skladu sa pravnom stečevinom Europske zajednice. I možda bi preko tog kantuna trebalo krenuti u to. Navješću samo možda jedan element toga, a to je financiranje crkve. Poznati su drugačiji modeli financiranja crkve, te druge crkve u drugim zemljama funkcioniraju sasvim solidno na taj način i mislim da je to pošten način. A to je da vjernik izdvaja za financiranje crkve iz takozvanog vjerničkog poreza. A ne da po defaultu, znači država financira, sad naravno financira i druge crkve drugih konfesija u proporcionalnim omjerima. Mislim da bi to trebala biti stvar vjernika, jer ponovo ispadaju iz igre ovi koje sam malo prije spomenuo, a to su ljudi koji ne pripadaju niti jednoj konfesiji, a onda su prinuđeni zapravo svojim porezom to platiti. Ovdje u ovom slučaju da postoje različiti modeli i mogli bi zbilja raspravljati o tome koji je najbolji, ja osobno sam možda najbliže italijanskom modelu osobno, ali ja mislim da u Hrvatskoj jedan važni korak postoji od revidiranja ugovora, možda koji bi prethodio ikakvoj priči o tome, a to je postoje drugi mehanizmi koji se mogu učiniti, koji su korisni, a to je pitanje kako konkretno u ovom slučaju crkva koristi, evo kad govorimo o financijama, ta sredstva. Dubrovačka biskupija je počela prije 5 godina objavljivati financijska izvješća. To su momenti koji pokazuju možda ono važniju tendenciju da vidimo što se s tim događa. Pa onda možemo pričati. Spomenut ćemo financijsko izvješće Dubrovačke biskupije i doista moramo pohvaliti Dubrovačku biskupiju, ali idemo još malo predahnuti. Cijenjeni gledatelji, još jedan kratki reklamni blok pa se vraćamo nazad. Ponovno smo zajedno, cijenjeni gledatelji, u Točki gledišta. Don Hrvo, evo, spomenuli smo se, ispričavam se što sam vas prekinula zbog reklamnog bloka, spomenuli smo ovo financijsko izvješće i činjenicu kako je Dubrovačka biskupija, što doista je za pohvalu, jedina koja objavljuje financijsko izvješće od svih biskupija u Hrvatskoj. U smislu javno da objavljuje na svojim stranicama, da. Drugi biskupije rade izvješća prema svojim vjernicima, neki svi ju rade na neki način prema HBK, ali mi smo jedini koji to objavljamo javno na stranicama. To je nekako na tragu, govorili smo malo prije o promjena koju crkvi idu, znači i druge zapadne zemlje i biskupije idu prema tome. Sam Vatikan to čini, Ivan Pavao II. Jedanput izjavio da bi crkva trebala biti poput jedne staklene kuće u kojoj je sve transparentno i vidljivo. I zbilja naš biskup Uzinić u to iskreno vjeruje, to svojim djelovanjem životom se trudi svjedočiti i na jedan način opet suočen sa teškim problemima na području financijskog poslovanja Dubrovačke biskupije, se odlučio na jedan vrlo hrabar korak da evo već mi zadnjih 5 godina redovito objavljujemo financijska izvješća. Što je za svaku pohvalu. Mislim, ove godine još nismo, ali kako smo mijenjali, hoćemo naravno, nego to je velik posao, zahtjevan je, pa onda
Malo će pričekati još na objavu, je li tako? Da, da. Je li to za svaku pohvalu, gospodine Miošić? Ne, to je normalno. Normalno, vi to ne biste pohvalili. Normalne stvari nije potrebno. Nije zašto? Potrebno. Zato što ja vodim udrugu. Baš sam mislila da ćete pohvaliti. Ja vodim udrugu, pa mi je obaveza da podnesem financijsko izvješće, dakle da opravdam sredstva koja sam dobio. A radi se o sredstvima koja su stostruko ili tisućustruko manja nego sredstva o kojima govorimo. Pohvalio sam biskupa Uzinića na početku. U tom smislu, ne samo dakle, vezano za ovo financijsko izvješće, nego s obzirom na toleranciju i širinu pogleda koje ima, barem koliko ja to vidim, u odnosu na, neću reći sve ostale, ali i mnoge druge biskupe. Međutim, opet moram spomenuti... Sviđa vam se biskup Uzinić, njegovo djelovanje? Pa, kao što sam rekao, mislim da bi crkva bila puno bolja institucija kad bi to bila crkva Uzinića, a ne crkva Košića, na primjer. Ono što sam htio reći pak da u ovoj situaciji crkva Dubrovačka biskupija nosi i teret poslovanja bivšeg biskupa, tako da praktički nije niti imala nekog izbora nego početi raditi transparentno. Što nas očekuje evo, za kraj? Što nas očekuje u budućnosti? Možemo li govoriti o nastavku pada povjerenja u crkvu kao instituciju ili će doći do stagnacije ili će možda rasti povjerenje u crkvu? Što možemo očekivati kroz neko desetljeće? Znam da je nezahvalno prognozirati i govoriti, ali evo neka vaša možda predviđanja na samom smo kraju, Don Hrvoje. Ja bih rekao osobno da mislim kako veliki brojevi koji su nekad bili prisutni u povijesti, koji su Hrvatsku činili iznimkom možda među europskim zemljama, nisu nešto što će nas čekati u budućnosti i da će se taj trend gubitka tih nekakve tradicionalne pripadnosti, da će on opadati, to ja osobno držim. A s druge strane, ono što je za mene i puno važnije, pitanje nekakvog aktivnog uključivanja u život crkve i aktivnog življenja svoje vjere, ja vjerujem ako mi nastavimo raditi kao što smo do sad radili u smislu otvorenosti rada, kako s mladima, s obiteljima, pa sad pokušavam nešto raditi na području starijih, da bi ti brojevi mogli rasti. To nije toliko možda vidljivo tad u statistici, ali je u životu jedne biskupije, jedne crkve puno važnije i puno bitnije. Tako da sam ja opet u tome optimističan. Tako je. I po pitanju Dubrovačke biskupije... Tako je. Ma ja sam optimist u pogledu svijeta. Ja držim da mi prolazimo jedno razdoblje s vremena na vrijeme neke krize, ali ta kriza u pravilu na nekom znači, dugom štapu nas pročišća. Sad je crkva u krizi, ali... Ja ne mislim da je samo crkva, govorim da je cijelo društvo prolazi jedno razdoblje krize gdje se neke vrijednosti mijenjaju. Pa je ta kriza zahvatila i crkvu. Crkva je dio društva, samim time naravno da se suočava s time, tako, pogotovo zato što je jedna od tih starih institucija tog društva. Kad govorimo o krizi, mi govorimo o jednom kapitalizmu, konzumerizmu, jednom potpuno izmijenjenom sustavu vrijednosti nego što je bio prije. I mi ćemo se tome, ja vjerujem da će se čovječanstvo kao tako prilagoditi, da će s vremenom to ići na bolje i da je bolje današnje vrijeme nego neki feudalni sistem u kojem su slobode bile na puno nižoj razini. Danas smo ipak na tome napravili značajne korake i ja vjerujem da će i to tako ići u budućnosti. I opet da ne postoji autocenzura. Nije savršeno, ne postoji pravocrtan, postoji nekad i slijepe ulice u kojem ulazimo. Da. Gospodine Miošić, vaše mišljenje hoće li, evo, čuli ste kroz u budućnosti, kroz neko desetljeće, hoće li doći do promjene što se tiče povjerenja u crkvu, hoće li dalje nastaviti padati ili će to biti neka stagnacija? Ma to bi sad bilo nekako gledanje u staklenu kuglu da ja nešto o tome na taj način kažem. Moje mišljenje da će ljudi, nekako sam s tim i počeo pa mogu završiti, da će ljudi potrebu za duhovnošću pronalaziti na mjestima gdje je se ta potreba na najbolji mogući način zadovoljava. Da li će to biti crkva ili će to biti nekakvi drugi alternativne institucije ili alternativni pokreti, to ne znam. Znam sigurno da čovjek ima potrebu za duhovnošću i da je netko mora zadovoljiti. Hvala vam puno. Evo, brzo je prošla emisija, niste se puno raspravljali, bili ste stvarno fair i korektni. Hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste došli u Točku gledišta. Hvala vam. Hvala što ste nas pozvali. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste bili uz program Dubrovačke televizije. Do sljedećeg utorka, srdačan pozdrav.